Odakle ste? Jedno selo od Sokoca. Kada ste došli ovdje na kliniku? Došla sam jučer. A kada se to sve vama desilo, odnosno gdje ste bili zatočeni? U Sokocu u logoru u aprilu. Bilo nas je u sobi 6, a u drugoj isto bilo nas je sve ukupno 13. Ja sam najstarija od sviju. Bilo je od 10 godina do 30. I onda dođe, dovedete, onda opet u 3 sata dođe, opet odvede tamo, radi s tebe šta hoće, onda to opet vrati. Halo? Nemojte me, molim vas, ništa ispitivati. A i onako ste već sve saznali. Da, doktor Vot je na 9. spratu. A, čudno, slažem se, da. A Lu je premještena na zeleni odjel klinike, ali posve joj je loše. Lanci su je uništili, a zaista ne znam da li će joj biti bolje. A to sada niko ne zna, sa Lu, sve je moguće, da. Recite nam šta da radimo s ovim silnim televizorima. Mislim da je krajnje vrijeme da se unište. A da li ste možda razmišljali da se pretplatimo za gledanje nekog drugog programa, na primjer televizije za... Od danas zabranjujem gledanje bilo kojeg programa na radnom mjestu. Da ih uništimo? Da, sve ih uništite, sve. Bilo njih nekad 6, nekad 7, nekad ima 10, pjevaju, vrište, grijeđaju, pjevaju svakakve pjesme. Nema što nisu radili. Da li je tu bilo žena koje su ostale trudne? Ostalo je ja i ostalo je još najmanje jedno 5-6. I u kojem mjesecu ste vi trudnoći? Ja sam u 7. mjesecu. Doktore K, tako mi je drago što vas vidim na tako uvaženom mjestu. Mislim, iako sam pod velikim stresom nakon svega, shvatila sam da ću se najbolje oporaviti upravo ovdje, na klinici pomažući pacijentima. Ako vi tako želite, slažem se sa vama. A možda ne bi bilo loše da se vi počnete brinuti o doktoru Votu. Ali... Od svih sestara, vi ste s njim bili najprisniji. A šta mislite o tom prijedlogu? Jako mi je žao što smo ga morali smjestiti na 9. sprat, ali, pa zar baš da se ja brinem o doktoru Votu? U svakom slučaju, ja mislim da bi to bilo najpametnije. Pa ako baš nemam drugog izbora, a recite mi da li ćemo ga vezati lancima? Za početak, nažalost, da! Slažem se da je to u ovom trenutku neminovno. Da. Čudno je to što se dogodilo doktoru Votu. Kako definirate njegovu bolest? Ljudi, ne slute koliko je teško dijagnosticirati oboljenje. A vjerujte mu, u ovom trenutku uopće ne želim komentirati njegovo stanje. Da. A za početak uradite nekoliko temeljnih pregleda kako bi ustanovili njegovo osnovno zdravstveno stanje. I kada dobijemo analize početnih pregleda, vidjet ćemo šta činiti dalje. Slažete se? Naravno. Mogu li vam nešto priznati? Primijetila sam da se u posljednje vrijeme nešto neobično dešavalo s doktorom. Znate, mnogo je bio nepravedan prema nesretnoj sestri Haj. Malo čas sjedim i razmišljam kako smo često prokomentirale da je doktor Vot zaista previše gledao televiziju i kako je zbog nepuštanja reklame o Superlight pahuljicama za doručak u Zoo Show često bezrazložno maltretirao pacijente. Mislim, znali smo svi da to nije lijepo, ali eto, jedina sestra Haj odlučila je da mu se suprotstavi. Kako mi samo nedostaje. Pa mislim, zašto rano ovaj svijet napuste najplemenitiji ljudi? Daj, ništa nije bezrazložno. Često nam se prividno čini da nepravda gospodari svijetom, ali mi zapravo ne poznajemo istinske zakone prirode, jeli? A živimo u iskrivljenom svijetu, a svijet je iskrivljen samo da bi naši postupci bili neiskrivljeni. Ali čovjek uporno pada u još veće zamke i umjesto da se suprotstavi svijetu iskonskim osjećajem za ljepotu, čovjek se poistovjećuje sa nepravilnostima okrutne sredine, postojeći okruti od nje same. Ko zna, možda svijet i nije sam po sebi toliko okrutan, sve dok ga ne dotakne čovjek grubih ruku. Čovjek grubih ruku? To vam je onaj stih. I dok grube ruke ubiru cvijeće i paraju svilu tamo negdje, priroda šapuće da se čovjek na sve navikne, pa i na kopije
savršenstva. Kakvog savršenstva? Postoji samo jedno savršenstvo. Sve ostalo je zabluda, neuspjele kopije. Tužno je što ih mnogi ne prepoznaju, već se zadovoljavaju lošim duplikatima, nikad ne osjetivši savršenstvo savršenog. Iako me sada ne razumijete, ja vam to ne mogu objasniti. Osjetite, to se može samo osjetiti. 18. marta 1994. godine u Vašingtonu su potpisani dokumenti o stvaranju Federacije Bosne i Hercegovine. 24. aprila 1995. godine Tribunal Ujedinjenih naroda za zločine u bivšoj Jugoslaviji optužio je Radovana Karadžića i Ratka Mladića za ratne zločine počinjene u ratu u Bosni i Hercegovini. Pokrenuto je pitanje odgovornosti za genocid, ubistva, silovanja, zlostavljanja i prisilno pomjeranje hiljada civila iz Bosne i Hercegovine.